Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Dobar dan, Hercegovino. Svakako preporučam da idućih 40-45 minuta ostanite uz program Naše TV. Za početak ćemo malo o plesu. S nama u studiju su Boris Zovko i Toni Cvitanović iz plesnog studija B-Dance. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan vam i vašim gledateljima. Evo, proteklog vikenda je održano jedno natjecanje u Beogradu i tamo je nastupio Toni, je li tako? Jeste. Kako je bilo, o čemu se radi, ajmo malo našim gledateljima ispričati. To je, znači, bile su kvalifikacije, znači balkanske kvalifikacije za natjecanje koje se zove World B-Boy Classic. Mm-hmm. Znači, odvija se u Nizozemskoj, ovako se ne varam, 10. godišnjica tog natjecanja. Mm-hmm. To je jedno od najvećih natjecanja u formatu 2 na 2. Mislim, kvalifikacije su otvorene za sve balkanske zemlje, od Srbije, Hrvatske, BiH, Slovenije do, ne znam, Makedonije, Rumunjske, Bugarske i slično. Ja sam se tu sam zaputio, prijavio sam se sa kolegom iz Osijeka, znači, koji isto tako dugi niz godina već pleše. I eto, mi nekako u final završimo. Mislim, sve je svemu stvarno odličan put i atmosfera čitavog događaja je bila super. Velika razina natjecanja je bila. Sudci su bili isto iz Koreje, iz Bugarske, iz, znači, Nizozemske. Jaka konkurencija je bila, mogu vam reći. Ali ti si osvojio drugo mjesto. Jest. to je glavno. Evo, Boris, Plesing Studio B-Dance je prvi predstavnik hip-hop kulture na ovim prostorima, je li tako? Da, tako je. Ja se moram nadovezati na Tonijev vikend, kada je bio uspješan. Mm-hmm. Bio je iz druge strane. Znači, mi smo isto taj vikend išli u Zadar, gdje sam ja sudio i držao radionicu isto, mm-hmm. znači breaka. Bilo natjecanje do 12 godina za klince, gdje smo vodili ovaj put samo naše, znači, breke, njih uh-huh. peti se takmičilo i gdje smo stvarili stvarno uspješan rezultat. Znači, od prva tri mjesta sva tri su naša, gdje ćemo naravno poslije u prilogu moći vidjeti kako to dečki izvode. Da. Dobro, možda je najbolje da odmah sad pogledamo što izvode dečki. Ako su oni spremni, zašto ne? Ako su oni spremni, evo, pozvat ćemo ih ovdje u studiju, oni su nam... iza kamera, ajmo ih predstaviti za početak. Može, evo, ovim redom kako ulaze, znači, naš Vaga, Marko i Borna, tako, to je Vaga Ivano. Aha, dobro. Puno ime. Smo spremni, dečki? Ajde. Evo, glazba će sad krenuti, pa... Thank you.
Evo, kažu nam svi gosti koji dođu, kako vam je veliki fin studio, dečki vam je bio mali. Da, navikli smo malo veći, ali dobro, poslužilo je. Hvala vam što ste nam se predstavili. Sad se možete vratiti u svoje udobne fotelje. Što je ovo što su se oni predstavili ovdje u našem studiju? Pa, to je samo jedan manji dio onoga što oni da, inače izvode. Da, ajmo reći, u narodu je poznat kao break dance, mi ga zovemo b-boyingom. Dečki su znači, to pokazali što se kaže u najboljem svjetlu. Ova trojica i jesu osvojila znači, prvo, drugo, treće mjesto. Ivano je bio prvi, Marko je bio drugi i Borna je treće mjesto osvojio u Zadru znači, prošli vikend. Dobro, vratit ćemo se malo u Zadar. Rekao si Toni malo prije da je konkurencija bila velika. Kako stoji ovaj b-boying, kako smo rekli, evo naučili smo nešto novo. Kako stoji na nekakvoj svjetskoj razini, tko su najjači plesači i s kim se evo, vi Mostarci možete uspoređivati? Pa b-boying mislim da je sada veći nego ikada. Znači po popularnosti, po naravno visini i veličini kvaliteti evenata. Također, znači, dosta korporativnih sponzora dolazi tu, kao što su recimo najviše energetska pića tipa Monster, Red Bull i tako, koji znači, stvarno pružaju platformu za neko zarađivanje od toga i znači, za bavljenje time kao primarnom profesijom. Što se tiče balkanske scene, sada je, znači, malo je u zadnjih par godina je malo, znači, pada, ali mislim da se sada znači, u sve kvalitetnim eventima sve vraća i vraća. I evo, kao što vidite, svi imamo, to jest svi se trude imati neke klince, to jest podizati novu generaciju, što mislim jest cilj, jest cilj svega toga, znači zašto se bavim time, to jest svi što se bave, da bi tu neku, ajmo reći, kulturu proširili. To ona, po meni barem i po mojim iskustvima je to prvenstveno kultura. Znači dobro ples, dobro sve to, ali znači to je sport kultura i dio hip-hop kulture. Znači u kojoj je samo barem moj cilj da znači skupljam i širim svoje iskustva i naravno prenosim to na mlađe generacije. Zato što je mene stvarno hip-hop naučio nekim najvažnijim vrijednostima u životu. I znači kao što sam, ajmo reći, moto hip-hop kulture kaže peace, love, unity and having fun. Znači, ali naravno i kroz sva ta iskustva i sva ta putovanja i čovjek puno toga nauči. Kad si se počeo baviti, odnosno kad si počeo plesati? 2012. godine, znači prije 6 godina. Što te potaknulo na to? Pa mislim, uvijek sam tako volio baviti se, znači plesom. Ja sam se prije bavio parkurom, znači tim nekim ekstremnim sportovima, salta, to je nekako slično gimnastici malo. Ništa, jednom sam samo vidio ovaj klub, prijatelji su mi isto, par prijatelja mi je trenirali, odlučio sam pokušati ono. I eto. Da, koliko ti je tada godina ovdje bilo kad si krenuo? Sa 12 godina. Sa 12 godina? Znači, upravo ko što klinci bilo. Je li to onda nekako najoptimalnije vrijeme za početi trenirati, odnosno plesati? Pa ja bih rekao što prije to bolje. Znači, iskreno, čak i nema nekih limita. Ja sam krenuo sa 19 godina, tako da i nikad nije kasno. Uvijek se znači, naći ta osoba pravi trenutak, ali ako može prije, bolje je za njega. Ako ne, kad god, dobro došao. Da. Boris, evo, vi ste održali jednu i radionicu u Zadru, to ste malo prije kazali. Na koji način ta radionica bila koncipirana, koliko je bilo zainteresiranih i evo, hoće li biti nekakvo predstavljanje ili radionica uskoro ovdje u Mostaru? Pa što se tiče radionice u Zadru, bila je mješavina znači breakdance-a, b-boyinga i body percussion-a. Body percussion je inače, znači, ajmo to reći, sviranje tijelom. Znači, ako ste vidjeli znači, ono, tipa pljeskovi, klepovi, to znači, proizvodi se određen ritam. I komponirao sam znači, taj body percussion sa b-boyingom, to jest napravio ritam, a ovdje napravio korake na što su klinci plesali. U principu, znači, u jednu ruku danas stiče s tim body percussionom, čak i ne trebate neku glazbu, možete stvoriti sam svoj ritam i na to plesati. To sam htio isto pokazati klincima, da čak bilo gdje da izađu, ne moraju uvijek mobitele paliti neke pjesme, znači mogu sebi stvoriti neke ritmove i na to plesati, džuskati, tako da. A što se tiče radionica Mostaru, iskreno mi uvijek i sebi i svojim članovima i drugim klubovima pokušavamo dovesti što više znači, predavača, da li je to iz BiH, Hrvatske ili dalje inozemstva. Znači, tako da širimo što više svoje znanje, tako djeci da prenosimo, a i ostali znači, kolege su dobro došli. Za sada
smo, evo što se kaže, ova sezona je pri kraju, koja je bila jako uspješna i odlična. Ali vjerojatno početkom 9. mjeseca ćemo odmah krenuti sa nekim edukacijama. Sad ćemo samo vidjeti koga i odakle zomiti. Da. Ovo što su dečki izveli malo prije ovako izgleda dosta kao vratolomije i dosta komplicirano koliko je potrebno da se to sve nauči i da se istrenira dobro ovako i kvalitetno prikazati. Pa dobro pitanje, iako znači, to je individualno, znači ne može se reći koliko kome šta treba, to je sve od osobe do osobe. Ali su potrebni, naravno, mjeseci, godine, truda, rada, dolaze na treninge. Tako da ovi dečki su stvarno uporni, redovni su, radi se, to se vidi. To se vidi po rezultatima. Jako smo ponosni na njih, ne samo na njih, na svu djecu u klubu. Jer iskreno, gdje god odemo, ostavimo znači, traga. Što nam je cilj i što se može i vidjeti što i pokazujemo. Toni, kako izgleda jedan tvoj trening? Naravno, ples i glazba su uvijek zadovoljstvo i opuštanje, da. Ali treninzi, pretpostavljam, ipak moraju biti onako dosta zahtjevni. Da, pa naravno, nekako se trudim da radim treninge koji su različito koncipirani, tako da ima od treninga snage i tehnike i svega toga do nečega što bi mi u break svijetu nazvali sessionima, znači plesni session, gdje se samo ovako napravi se neki cipher, kao što su momci pokazali. Cipher je inače općenito u hip-hopu, od repa, hip-hopa, breakinga, znači samo krug u kojem znači, individualac ulazi i radi znači, bilo šta, potpuno otvorenog tipa. Znači, tako da se trudim, naravno, to je i vježbanje, znači svoj izlaza, kombinacija i ovo što su, vraćam se na to, momci pokazali ovdje. I da znači, to je uvijek nekako dobre vibracije, pogotovo ako imate dobru ekipu, znači to su uvijek opušteniji treninzi. Da, kao što ste rekli, da bi nastavio uživati u tome, znači da bi to nastavilo biti zabavno i tu uvijek ima izazancije, ali naravno mislim morate imati treninga koji su jako i fizički zahtjevni, tako da trudim se što više to kombinirati kako određeni dijelovi ne bi patili. Znači, samo je zdrav balans naći, to je to. Da. Naravno, glavna predispozicija za sve je da čovjek, odnosno dijete, momak, cura ima ritma, što se kaže. Pa da, bez ritma znači čovjek danas je znači, u plesu malo ograničen. Iako iskreno u zadnje vrijeme sam dosta video videa gdje da kažem gluhi ljudi znači plešu ili nešto znači izvode na glazbu pomoću nekih vibracija ili nešto, tako da nema granica stvarno, ali naravno lakše je trener, lakše je svima kad ta osoba ima ritma, ali se i to da naučiti, tako da nije nikakav problem. Evo za kraj jedna poruka svima koji su se sad zainteresirali za hip-hop, b-boying i sve ostalo što ste spomenuli. Plesni studio B-Dance se nalazi u Zagrebačkoj 10 na adresi preko puta zgrade Spajalice. Znači, uvijek možete naći u tim prostorijama od 5 navečer do nekih 11 sati, neki normalna doba. Mogu nas naći preko Facebooka i Instagrama, tako da sezona počinje opet u 9. mjesecu. Sad smo kraju, kažem, kad je akademska nova godina, koji je god zainteresiran za ples, dobru zabavu, kao što je rekao Toni, mogu nas se pridružiti. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Naše A u nastavku našeg programa idemo do Spesa, Centra za djecu, mlade i obitelj u ljetnom kampu. Posjetila ih je naša kolegica Maja Pašalić. Opušteno i razigrano kroz učenje i kreativnost brojna djeca sudjeluju u ljetnom kampu prijateljstva. Posljednja je to aktivnost u ovoj školskoj godini za Spesovce, članove Centra za djecu, mlade i obitelj u Mostaru. U prirodnom okruženju duhovno-obrazovnog centra Emaus djeca borave 3 dana. Ljetni kamp je najvažniji zato što je to najbolji, a to traje samo 3 dana. Ja sam ovdje došao kako bi upoznao više prijatelja, kako bi se s nekim prijatelji. A najviše mi se svidio način kako smo se upoznali. Ovako, igrali smo igru loptica, morali smo igrati i reći jednu malu laž, jednu istinu. I svidio mi se kako su sve isplanirale tete. Bilo mi je super prvi dan. I prvi mi je put da sam na kampu, pa
Stvarno je super na prvom putu. A rekla bih da ovdje se svi zajedno okupljamo nekako, gdje upoznajemo nove prijatelje i zapravo gdje u malim prostorima ima puno ljubavi. Djeca tako svoje slobodno vrijeme koriste na pravi način, pa su tako kroz program u ljetnom kampu prijateljstva predviđene tri aktivnosti. Jedan dio su edukativne radionice, kada podučavamo djecu nekim socijalnim komunikacijskim vještinama. Jedan dio je rekreativan, tako da bi djeca evo, što više mogla biti vani, trčati, skakati, družiti se kroz razne igre i imamo kreativni dio na kraju kada djeca mogu ispoljiti svoju kreativnost, a sve u duhu prijateljstva kojim je obilježeno cijelo ovo vrijeme koje provodimo na kampu. A jesi možda nešto naučila? Da. Pa naučila sam da sa drugima se moraš igrat, da ne možeš njih samo ignorirat. Pa da se družimo zajedno sa svakim, da se zabavljamo, da se igramo društvenih igara i da i sve što radimo. Da se ovdje može naći puno prijatelja i da se uče nove stvari. U održavanju ovogodišnjeg ljetnog kampa prijateljstva nije ih spriječilo ni pomalo neuobičajeno vrijeme za ovo doba godine. Svoj doprinos kako u ovoj, tako i u drugim aktivnostima daju volonteri SPES-a. SPES i sve ono što SPES radi moguće je jedino zato što imamo volontere. To su naše djevojke koje su uglavnom studentice socijalnog rada, psihologije, pedagogije, sličnih društvenih smjerova i koje kroz SPES imaju mogućnost da svoja znanja studija primjene u praksi u radu s djecom. One su marljivo radile ovih dana i pripremale radionice koje su osmišljene i sadržajne. Zanimanje za sudjelovanjem je iznimno veliko, kako kod djece, tako i kod roditelja. U ljetnom kampu prijateljstva sudjeluje oko 90 djece različitih uzrasta. Svoje dojmove djeca se nisu ustručavala podijeliti ni pred našim kamerama. Igramo se, jučer smo pravili zmajeve, a danas ćemo igrati lov na blago. I nekad nešto pravimo. Što pravite? Pa zmajeve. Zato što se zabavljamo, igramo. Jučer smo pravili zmajeve, danas ćemo igrati lov na blago i svakakve igre. Ovdje pravimo stvari, igramo se i razne aktivnosti. Pričali smo neke priče i onda smo govorili kako bi se mi osjećali. Pravim, igram se i zabavljam. Zmajeve. Zašto? Zato jer je tu bilo puno kreativnosti. Kad smo pravili zmajeve i danas ćemo ići u potragu za blago i puno ćemo naučiti novi igara. Kako ćemo danas istraživati blago i kako ćemo se igrati nogometa. Pa da pravimo zmajeve i da se igramo. Ovdje mi se najviše sviđa čem se što ćemo danas igrati nogometa, a naučili smo ovdje možda svašta raditi. Članovi SPES-a mogu biti djeca u dobi od 4 do 15 godina. Nakon ljetne pauze s nizom aktivnosti nastavit će u listopadu. Hvala našoj Maji i djeci iz SPES-a, a mi ćemo i u nastavku naše emisije govoriti o glazbi. Čast mi je što u našem studiju mogu pozdraviti pjevače, gospodina Ladu Leskovara i gospodina Romeja Nikolića. Gospodo, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan, hvala. Malo tko zna, gospodine Leskovar, da ste vi zapravo krivac glavni što se naš Romeo Nikolić prijavio na show Nikad nije kasno. Pa nisam kriv, nego to je meni čast dobro da me je poslušao i otišao tamo. I vjerovali smo u njega, moja supruga i ja, iz Ljubljane pratili sve emisije. I evo, čovjek je pobjednik, šampion. Preživio sam. Divno. Prvo, Romeo zna da pjeva. Romeo je odličan pjevač. Romeo je sa
muzičke strane, intonacija mu je odlična, boja odlična, disanje, dikcija, znači sve što treba da ima. Čak ponekad, ovo će biti ružno zvučati, predobro pjeva da bi ga široke mase prihvatile. Ljudi, ovo je odličan pjevač, uzmite ga za svog. Romeo nam se skoro zacrvenio. Pa nije skoro, ovo jesam. Vlada me crveni svaki put, mislim, ono me ubašao. Nije, ja, oprosti što prekidam. Da. Ja imam dovoljno godina da mogu da govorim istinu, iako govoriti istinu nije uvijek praktično. Pogotovo u današnje vrijeme. Da. Međutim, u ovom slučaju, to sve što sam govorio, to je tako. Imate divnog čovjeka ovdje u Mostaru, odličnog pjevača, čovjeka koji ume emocije da iznese pred mikrofon i koji stvarno odlično pjeva. Evo, to je to. Romeo, kako je slušati ovako od jedne istinske glazbene zvijezde? Pa prvi put kad me ovako Vlado pohvalio na restoranu, ja sam imao osjećaj da sam vidio u vasioni da me izbacio gore. Tako da me onaj, bio sam na momentu čak ono rekao, jo Lado, molim ti, nemoj više. Onda se Verica, njegova supruga, umiješala, rekla, Romeo, ne tako. Moj Lado nema običaj da hvali, hvali ljudi. Da, ja, vrlo rijetko. Da hvali samo kudi, tako mi je rekla. Ovakve riječi ja nikome nisam još izrekao. Hvala ti, Lado. Ali ja znam zašto, jer znam da si ti stvarno kvalitetan pjevač i kvalitetan čovjek. To je rijetka kombinacija. Tako da. Da. Ja o Ladi, prije sam čuo Lada, što mi kažemo, legenda bivše države Jugoslavije. Tako da sam u njemu čuo sve najbolje i slušao pjesmu i pjevao pjesmu njegovu. Tako da onaj, kad je čovjek došao, pojavio se predamno, ja sam to ono, doživio kao prosvjetljenje, mogu reći u jednom vidu, u glazbenom vidu, jer čovjek veličine je da je došao da sluša me, da mi kaže ove riječi, to je ipak... Da. U stvari, krivi su zato naši prijatelji. Da. Mili, to sam tamo htio pitati, otkud ta poveznica između vas dvojice? Mili Bijavica i Nela, njegova supruga. Oni su, mi smo bili kod njih u posjeti. Oni su rekli, ajde da čujete nešto zgodno, ajde, ajde. I vodili su nas u restoran gdje je Romeo pjevao. Ja, kažem, ovo je fenomenalno. I on je došao kod nas za sto, hvala Bogu. I nas smo malo popričali i Verica i ja, moja supruga, kažemo, ajde nešto čovjeku da učinimo, ne da pomognemo neko, da ga bar usmjerimo. I zvali smo i u tu emisiju i Romea. I evo, čovjek pobjedio i to pobjedio od profesionalaca. Znači, to je prava pobjeda. To je ono ko olimpijska medalja. Da, pa taman tako. Da. Gospodin Leskovar, vi niste samo pod navodne znake pjevač. Vi ste i novinar, jedan kompletan onako scenski djelatnik, možemo vas nazvati. Pa ja sam imao sreću da sam i u pozorištu nastupao, da sam i to u Atelijeu 212, recimo, i Mladinskom gledalištu u Ljubljani. To su poznate kuće, avantgardne. A pored toga sam imao sreću da sam čak i na filmu radio. Stari će se sjećati možda. Ja sam bio jedan od onih dječaka u prvom Kekecu, snimljenom 51. Još crno-bijeli Kekec, pa kasnije u Kuda posle kiše, Sljepčevićev uz poznate glumce, pa u slovenačkom filmu Bikovi zamka uz Oliveru Marković, Stane Sever, Miha Balog, pa uz Vanessa Redgrave u američkom filmu Izadora. Vanessa je za tu ulogu dobila Oscara, Zlatu palmu. Oscara je dobila za drugi film Julija. Tako da sam i u filmskom svijetu dosta bio. Drugo što ja od malena idem u pozorište. Od malena me zanima i literatura. Ja mislim da je pisana riječ nešto najljepše što je čovjek napravio, a poezija je vrh toga što jedan normalan čovjek može da uradi. I zato sam ja uvijek odabirao i u zabavnoj muzici pjesme koje nešto kažu. Naš Romeo isto pazi na to što pjeva i zato se odjednom kad smo ga moja supruga ja čuli i rekli to je pravi čovjek. Da. Izvrstan ste mi uvod zapravo dali u sljedeće pitanje kad ste kazali da pazite što pjevate. 64. godine ste na Opatijskom festivalu osvojili prvo mjesto sa baladom Potraži me u predgrađu, to ćemo malo kasnije spomenuti. Ali evo, s pjesmom Sve ruže svijeta predstavljali ste Jugoslaviju na pjesmi Eurovizije 1967. godine. E sad,
Danas Eurosong svi nekako vežu uz paradu kiča. Eurosong nije Eurosong kontest, nego Euroshow kontest. Dobro. Pjesma više nema veze. I pjevače vidimo tamo, pa možda nikad više. Kad sam ja pjevao 67. ja sam bio u garderobu, imao zajedno sa Claudio Villom. Claudio Villa koji je bio jedan od najvećih pjevača kancone u svijetu. Onda pobjedila je Sandy Shaw, svjetska zvijezda engleska, ali u Americi svugdje poznata. Tako da je bilo masu pjevača koji su već umjeli da pjevaju, ne samo da se prvi put isprobaju na Euroshow kontekstu. Euroshow, da. Zapamtit ćemo to. A osnovna stvar koja meni smeta je ta što svi pjevaju na kao nekom engleskom. Zašto? Ako je predstavljam svoju zemlju, onda ću pjevati na mom jeziku. Jeste da slovenački govori samo 2 miliona ljudi. Nije bitno, ali na slovenačkom se može odlično pjevati i pjevati cijelo život na slovenačkom. Evo ja sam. Primjer, ne cijelo život, ali ja se nadam da ću do kraja života pjevati. I naši svi... Marija Šerifović pjevala na engleskom ili na srpskom kad je pobjedila? Da, na srpskom je pjevala. Da, Željko Joksimović na kraju krajeva kad je imao dobar zapažen rezultat pjeva na srpskom. Zato ja kažem, treba na svom jeziku raditi jer jezik je osnovno obilježje naroda jednog. Da, i Doris Dragović je svoje vremeno kad je predstavljala Hrvatsku, pjevala je isto na hrvatskom. Marija Magdalena je bila... Da, u Izraelu kad je bila. Tako je. Tako da, a te razne... Ja ne znam šta tamo na Euroviziji traži Izrael, zato što su Židovi po celom svijetu. To ne znači da je to njihovo samo. Šta tamo traži Australija? I tako da je masu stvari koje... Iako sam ja bio urednik jugoslovenskog dela Eurovizije na televiziji 5 godina, ali već tad sam se borio za iste stvari kao što i sada. Općenito je ovo glazbena scena danas na Balkanu i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Srbiji. Kako ju možete ocijeniti? Naravno, ne treba davati nekakve paušalne ocjene. Uvijek ima i u svakom žitu kukolje i u svakom kukolju žita. Ali evo, je li danas naglasak na samoj glazbi i pjesmi ili je u svemu, kao i u Euroviziji, zapravo naglasak na nekim drugim stvarima? Neću direktno odgovoriti. Pošto ima stvarno puno nečeg što živi samo 2 dana, pa zdravo. Ali ima pjevača koji se drže i ostaju. Spomenuli ste Željka Joksimovića i imamo sad novu zvijezdu, to je tu pored mene. I ima još tako, da ne spominjem imena. I u Sloveniji muzika ta ne dopire puno do vas, ali svejedno ima kvalitetnih pjevača koji ipak paze kako pjevaju, da je to muzički u redu, da je dikcija dobra. Jer ako slušam pjevača, moram da razumijem šta on pjeva. Inače, pjevajmo na la-la-la ili nek svira instrument. Da. Znači, to su sve stvari gdje ja gledam malo drugčije. Da. Romeo, evo, vratimo se malo na samu prijavu na show ili zabavnu emisiju. Da. Nikad nije kasno. Je li vas bilo potrebno onako puno nagovarati? Jeste li odmah poslušali Ladu? Pa, iskreno da kažem, pa, malo mi je Miliji Bijavicom zaružio me. Kaže, Lado je zove, da li si se prijavio? Pa nisam baš, iskreno da kažem, od prve htio krenuti tu. Pa sam, ali ipak poslušao sam iskustvo i ovakvog čovjeka koji je sigurno jedan veliki znalac kao što je Lado i poslušao sam da pa se prijavio. Samo sekundu. Slobodno. Sad više nema festivala kao što su nekad bili. Nekad je bio Šlager sezone, recimo u Sarajevu. Splitski festival legendarni je bio prije. Pa se znalo tamo... Ima ga i sada, ali... Ali nekad kad je tamo pobjedio, neko bio je zvijezda. Kao što sam ja imao sreću sa Potraži me u predgrađu 64. Nisam ja pobjedio, pjesma je pobjedila. Ja sam samo izvodio najbolju pjesmu tog festivala. Evo tako. Jer je dobio nagradu i stručnog žirija i publike. Danas više toga nema, zato je sad ovo nikad nije kasno. Pogotovo za čovjeka koji ranije nije imao sreće da mu se tako nešto desi, da može još nešto uraditi. Tako da ja sam mislio da je to jedan od rijetkih načina da naš Romeo ugleda svet i svet njega da upozna. Spomenuli smo nekoliko puta baladu Potraži me u predgrađu. Većinom ju vežemo uz Meri Cetinić u posljednje vrijeme. Ne znam zašto. Meri to odlično radi. Mi smo prijatelji,
Ali ja sam prvi koji je to pjevao još 64. I postoje nešto, to je pisao, to je prvi uspjeh Zdenka Runića bio, pre svih ostalih njegovih koje je za Olivera Dragojevića pisao. I to je stvarno, Drago Britvić je napisao riječi koje su divne. Ta pjesma živi još uvijek. Meni ljudi danas, posle toliko godina, traže da to pjevam. Ja sa velikim zadovoljstvom to radim, jer je dobra pjesma, divne riječi, fenomenalna melodija, može se interpretirati kako treba, pokazati osjećaj i to je to. Da. Meri je pjeva nešto skraćenijem obliku. Da, da, dobro, ima razni varijanti. Da, ali to je u principu to. Vebo, za kraj, gospodine Leskovar, malo ćemo još o našem Romeu. Kakvu mu karijeru predviđate? Pa zbog Romeo smo danas tu. Naravno. Meni više to mislim da ne treba. Iako sam, čast mi je da sam tu, pogotovo u Mostaru nisam često, a uz naše prijatelje. Drugo što imate divnu klimu, što imate divno voće, što se dobro jede, što su ljudi ljubazni, evo, sve su to istine. Sve je to naša Hercegovina. E? Tako da... Samo Mili je tu najviše kriv. Mili i njegova supruga. Sve jeste. A mi smo danas tu zbog našeg stvarno prave zvijezde i moramo što više da ga spominjemo i reklamiramo da bi stvarno dobio to što on ima i od publike, što ima on u sebi. Da. Definitivno tržište, pod navodne znake tržište glazbeno, ali možemo ga tako i nazvati jer danas je ono sve nekako tržište, vapi za ovakvim pjevačima poput našeg Romea. Ja mislim da da. Samo ja kažem, daj Bože da se nađe neki gangster menadžer, mafija, pa ima naša Hercegovina puno sposobnih menadžera. Tu više ja ne mogu ništa. Ima naša Hercegovina puno sposobnih menadžera. Da, da, ima svega. Ima svega. Hercegovine su svude nas ima. Tako je, da. Hvala vam puno na gostovanju u programu naše TV. Romeo, puno uspjeha. Puno uspjeha i vama i hvala vam evo što ste došli u naš studiju. Ja kažem da sam ja danas ovdje kriv je Romeo. A da je Romeo tamo, krivi ste vi. Pa. Da, tako je. Kad dođe Romeo u Ljubljanu i ja ću ga voditi na televiziju. Ruka ruku mije. Hvala vam puno još jednom na dolasku u naš studio. A mi ćemo se, poštovani gledatelji, kratko odmoriti uz jedan blok reklama, pa se onda vraćamo opet u naš studio. Mepas Mol vam priprema ljeto i snova. Obavite kupovinu u Mepas Molu do 30.7. Zaigrajte nagradnu igru i osvojite fenomenalne ljetne aranžmane, odlične Nokia smartfone i druge vrijedne nagrade. Nagradnu igru podržali Olympia Sky Hotel, HT Aeronet i Nokia. Uživajte u ljeto i snova uz Mepas Mol. Složite svoj poslovni miks. Svakom djelatniku i sebi tarifu po mjeri. A sada poklanjamo i 50% popusta na mjesečnu naknadu i dupli internet kroz 6 mjeseci. Uz poslovni miks preporučujemo Samsung Galaxy ili Huawei pametne telefone. Već od jedne marke. Aeronet. Jer vrijedi. U Zrcalu tjedna analiziramo aktualne društvene i političke teme. Gledajte nas petkom u 20. Budite uz Zrcalo tjedna, urednika i voditelja Jurice Gudelja. Ako ćemo govoriti o aktivnostima vezanim uz reviju tradicijske odjeće i izbora najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji izvan Republike Hrvatske. Te aktivnosti provodi udruga Stečak i Hrvatska matica iseljenika. S nama je gospođa Marija Krolo iz udruge Stečak. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Kako teku pripreme i aktivnosti? U kojoj to sad fazi? Pa evo, sve je pri kraju. Djevojke dolaze za koji dan u Tomislavgrad, točnije u Karmel Svetog Ilije. I već počinje program prvi dan dolaze drugoga.
srpnja. Trećega već odlaze u Solin, četvrtoga idu u Livno i Imotski, petoga idu u Sarajevo i šestoga na večer je izbor najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji izvan Hrvatske. Da. Biće i glasovanje, odnosno i naši gledatelji se mogu na određeni način uključiti u cjelokupan program. Tako to je tim glasovanjem. Glasovanje traje do 6. srpnja do 12 sati preko Facebooka. Preko Facebooka. Otkud dolaze djevojke? Pa ove godine dolaze zapravo iz cijelog svijeta. Ove godine imamo manji broj zbog toga što se poklopilo nekako sa susretom Hrvatske bratske zajednice u Zagrebu, pa smo malo pomjerili termin. Znači, ove godine imamo 21 djevojku i 17 zemalja. Evo, mogu ih nabrojiti redom ako vam to nešto znači da neku slučajno ne bi preskočila. Znači, Austrija, Australija, Bosna i Hercegovina, Bolivija, Crna Gora, Čile, Kanada, Kosovo, Italija, Makedonija, Mađarska, Meksiko, Njemačka, Rumunjska, Sjedinjene Američke Države, Srbija i Švedska. I prvi puta imamo sudionice iz Meksika i Kanade. Prije nismo imali iz tih zemalja. Da. Evo, rekli smo, na Facebooku je glasovanje i naši gledatelji se mogu uključiti. Dobro, možemo li u kratkim crtama se osvrnuti na nekakvu povijest ovoga natjecanja, kako je sve započelo i kako se sve odvijalo? Pa da, možemo. Možemo. Zapravo 2013. godine u Tomislavgradu je održan izbor najljepše Hrvatice Bosne i Hercegovine u narodnoj nošnji. Tada je na prijedlog gospodina Ivana Ukadina, načelnika općine Tomislavgrad, se krenulo sa tim projektom da tako nešto se organizira u općini Tomislavgrad, ali sad na svjetskoj razini. E tada udruga Stečak stupa u kontakt sa Maticom hrvatskih iseljenika i započinje evo taj projekt. Mi smo već sad četvrtu godinu u tom projektu. Evo, to je jedna mala, kratka povijest tog izbora najljepše Hrvatice. A i medijski onako to fino popraćeno kako i zaslužuje. Svakako. I vama se ovim putem zahvaljujem. Hvala vama naravno na dolasku, ali nastavit ćemo još pričati. Nije ovo zahvala pred kraj. Dobro, kada su u pitanju djevojke, naravno za ovu godinu je finito što se kaže što se tiče prijava, ali na koji način djevojke se uopće prijavljuju i dolaze do vas? Ovako, to je zapravo najteži dio posla, najobimniji dio posla. Moram reći da u Njemačkoj imamo već organizirano unutar udruga koje već imaju svoje aktivnosti, pa između ostalog i izbor najljepše Hrvatice Njemačke u narodnoj nošnji. Oni već šalju svoje izabrane kandidatkinje. Ima nekih indicija da bi se nešto tako moglo uraditi u Austriji sljedeće godine, a sve ostale zemlje nekako idemo preko udruga koje već egzistiraju u tim državama, preko nekih privatnih osoba, zapravo je to najveći i najteži dio posla. Pa evo, nekako se uspije, već je četvrta godina, pa smo i pronašli neki mehanizam koji poprilično dobro funkcionira. Da. Vratit ćemo se opet na taj izbor, ali evo, spomenuli ste udrugu Stečak, spomenuo sam i ja da mi dolazite ispred udruge Stečak. Možemo li kazati nekoliko riječi o samoj udruzi? Pa možemo. Udruga je osnovana 2012. godine. S ciljem, kako sam taj njen naziv govori, znači zaštita i promicanje tradicijske kulture. To je njen glavni zadatak. Pa između ostalog, znači ovaj izbor je nekako evo, jedan od njenih logičnih zadataka. Da. Naravno. S druge strane, udruga Stečak se bavi zaštitom, u stvari bavi se pronalaženjem svega onog što bi moglo biti zaštićeno kao kulturna povijesna baština. U tom smislu surađuje sa federalnim ministarstvom i evo postoji jedna izložba trenutno u Sarajevu na kojoj se može vidjeti nematerijalna kulturna baština Federacije Bosne i Hercegovine. Postoji jedna preliminarna lista sa svim tim što je kulturno-povijesna baština Bosne i Hercegovine. Drugo, udruga Stečak sudjeluje na međunarodnom festivalu Čipke u Lepoglavi. 4 godine zaredom smo imali susrete čipkarstva u Karmelu Sveti Ilija, ali nažalost to nam nije zaživjelo. Imali smo to samo 4 godine, toga više nema. Zatim imamo svake godine doček Betlehemskog svjetla skupa sa karmeličanima koji su u Karmelu Svetog Ilije. Zatim humanitarne akcije. Zadnja koja je bila je
humanitarna akcija Sretan Božić San Roque, to je malo filipinsko selo koje je bilo pogođeno poplavama. Da. Sve u svemu jedan obiman posao je tijekom cijelih 365 dana u godini na ovoj udruzi. Nije to samo na ovom izboru najljepše Hrvatice u Narodnoj nošnji izvan Republike Hrvatske. Dobro, kratko ću vas naravno pitati o samoj tradicijskoj kulturi. Koliko su ljudi danas zainteresirani? Nekako uvijek je uvriježeno u narodu da je dijaspora više nekako zainteresirana za tradicijsku kulturu, narodne nošnje, gangu, pjesme, plesove i ostalo. Da, složit ću se s vama. Iako i pomalo i kod nas se mijenja, pogotovo odkad imamo ovu manifestaciju u općini Tomislavgrad, ali nekako ljudi izvana to drugačije doživljavaju. Ja bih spomenula da je prošle godine jedna djevojka na izboru, kada su je pitali, iz Perua je bila, kako to da ste se vi prijavili iz tako jedne daleke zemlje da bi došli u Bosnu i Hercegovinu, naravno ne znajući ništa uopće o Bosni i Hercegovini ili vrlo malo, kazala je kako je njen djed uvijek govorio krv nije voda. A druga djevojka koja je bila iz Čilea, nju smo pitali kako biste se vi osjećali da budete izabrani kao najljepša Hrvatica u narodnoj nošnji. Ona je rekla ja bi se osjećala kao kraljica. Znači ti ljudi koji žive tamo žele da dođu, žele da predstave te nošnje. One su sve ponosne što nose te hrvatske nošnje. I mislim da samim njihovim dolaskom, kako one daju tome na važnosti, da mislim da tako i ljudi, domaći ljudi, nekako počinju to više cijeniti. To je moj osobni dojam. Da. Spomenuli ste djevojku iz Perua, nabrajali ste ove zemlje. Kad ste sve govorili, postoje određene države za koje sam mislio da ne postoji nekakva brojnija hrvatska zajednica u njima. Ali evo... Da, postoji. Iznenadili biste se. Postoji. Kako većinu posla odrađujemo sa Hrvatskom maticom iseljenika, onda nam oni daju sve kontakte vezano s tih udruga koji su u tim zemljama, tako da stupamo u kontakte, dogovaramo evo ovo sve što treba, dolazak, izbor djevojke i tako dalje. Da, sam izbor i revija na koji način su koncipirani, je li se bira samo najljepša ili ima i prva pratilja? Ima prva pratilja, ima druga pratilja, ima naravno i pobjednica. Djevojke će obući narodne nošnje, to je 6. srpnja. Doći će u sportsku dvoranu u Tomislavgradu, imamo prosudbenu komisiju. Inače, da napomenem, ti Facebook glasovi neće utjecati na konačni izbor prosudbene komisije. Tako da se osim nošnje koje nose, ocjenjuje se njihov cjelokupni nastup, kako je nose, kako izgledaju u svemu tome, koliko su nekako sretne. I, evo ne znam, tako su mi iz komisije rekli da je jedan cjelokupan dojam. Nije to naravno klasični izbor ljepote na koje smo navikli, to je nešto drugo. Znači ima puno komponenata ove godine. Će nas zabavljati Miroslav Škoro, zatim jedna vokalna skupina Korijeni iz Milwaukeea i Sjedinjenih Američkih Država. Miroslav Škoro je u prosudbenom žiriju. Evo. Da. Na koji način naši gledatelji koji su zainteresirani, na koji način mogu pratiti, postoje li nekakve ulaznice ili... Ulaz je slobodan, svi su dobrodošli. Evo, to je jedino što mogu reći u ovom trenutku. Mislim da neće biti izravan prijenos. Nemam da, te informacije. Jasno, da. Nemam tu informaciju sad, ali vjerujem ukoliko i bude da će biti na vrijeme obavješteno preko medija. Jasno. Kada su u pitanju same evo narodne nošnje, vi ste osoba koja je zadužena za medije, ali evo pitat ću vas pa pretpostavljam da i znate tu informaciju. Biraju li to djevojke same, na koji način, jer svaki naravno kraj ima svoju određenu narodnu nošnju i kako se djevojke identificiraju s tom nošnjom koju oblače? Pa znate šta, otac Zvonko Martić skupa sa gospođom Snježanom Gašpar, mislim da oni tu u suradnji sa djevojkama, naravno djevojke neke su visoke, neke nisu visoke i tako dalje, pa sve nošnje koje imamo nekako prilagodimo i tim nekim datostima. Uglavnom nema tu previše izbiranja, one su nekako sve sretne i zadovoljne da je uopće hrvatska nošnja. Evo. Da. Lijep jedan događaj i evo ostavljam vam za kraj našeg razgovora da pozovete što više naših gledatelja da vam se pridruže, da uveličaju kao što sam već stoti put kazao, lijep događaj, ali uistinu jest tako. Da, hvala vam. Pa evo, ja pozdravljam vaše gledatelje i još jedan put ih lijepo pozivam da dođu u Tomislavgrad.
6. srpnja u sportsku dvoranu. Početak je u 7 sati, ulaz je besplatan. Hvala vam još jednom. Molim, hvala vama. A vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Hvala vam što ste bili s nama. Lijepi vam pozdrav i doviđenja.